Evo sljedeća stvar, akcija, ponovo posjeta za sve aktiviste koji, bar ja mali komadi svog slobodnog vremena, mogu i žele pokloniti direktnim akcijama. Predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman, utemeljitelj suvremene hrvatske države, čovjek koji je svojim državničkim doprinosom dao pečat ovom našem desetljeću, koji je više stoljetne hrvatske snove narodnom voljom pretvorio u stvarnost.